Odbrojavaju se dani do međunarodne karnevalske povorke. 35. izdanje završit će u nedjelju navečer paljenjem pusta i velikim vatrometom, a sve će početi na Korzu točno u podne. Prijave su završile. U nedjelju centrom Rijeke proći će 104 maškarane grupe, 10 ih je iz inozemstva. Sudjelovati na Riječkom karnevalu pitanje je prestiža, smatra riječki gradonačelnik. Naravno, ne treba posebno isticati koliko je to tradicija ovog kraja i koliko energije, ljubavi, kreativnosti, pa u konačnici i novaca grupe ulože i da su te njihove maske neke prava, mala umjetnička djela. Riječki karneval svake godine ima i humanitarnu notu. I ove godine, 10. veljače, točno 118 godina od održavanja prvog velikog bala, u sadašnjoj guvernerovoj palači održat će se karnevalski bal na kojem će sudjelovati brojni diplomatski predstavnici i veleposlanici u Hrvatskoj. Ove godine prikupljaju se sredstva za nabavku specifične sportske opreme za sportaše sa invaliditetom. Upravo se sjajno nadostavlja ta humanitarna ideja na karneval i upravo je to jedan pravi kontekst i čini mi se izvoran kontekst da se sjetimo potreba u našim zajednicama i pojedinaca kao što to i ove godine činimo i doista se nadam da će sportaši koji inače imaju neka tjelesna ograničenja moći se bolje izraziti na svaki način putem sprava koje će im ovom humanitarnom akcijom biti omogućene. Meštar Toni i kraljica Iva tužni su što će karnevalska povorka označiti završetak maškaranih događanja u Rijeci, te pozivaju građane da u nedjelju u što većem broju dođu na Korzo. Kraško je bilo, ali je bilo zato jako, jako dobro i puno je bilo fešti, puno je bilo i dobrih stvarno programa. Kako je Toni rekao, iznimno nam je žao što je karneval već završio, čak smo pokušali smisliti način da sakrijemo ključ pa da ga produžimo još tjedan dana. Ali evo, nismo uspjeli. Htjela bih vam iskoristiti ovu priliku da vas još jednom pozovem na 35. Riječki karneval. Kao uvijek, bit će popraćen dobrom atmosferom, bit će puno maškaranih ljudi na istom mjestu tokom dana. Najavljeno nam je lijepo vrijeme, tako da zabava nam je zajamčena. A zajamčen je, kao i svake godine, izravan prijenos karnevala na kanalu Ri za sve one koji u nedjelju ne mogu biti na Korzu. Prijenos na kanalu Ri, kao i povorka uživo, počinje u 12 sati. Na glavnoj pozornici izmjenjivaće se dva para voditelja, Robert Ferlin i Josip Krmpotić, te Mario Lipušek i Irena Grdinić.